A trenutno su radovi u pripremu za montaže glavnog raspona. Ovo što vidite iza nas je gotov donji ustroj mosta, gotova su stupišta u rijeci i radimo pripremu, to je pomoćnu konstrukciju za montažu čelične konstrukcije. To što, znači, izvođač radova angažirao je naše tvrtke za dopremu materijala, betona i izvođenje nekakvih radova donjeg ustroja mosta.